Poštovani gledatelji, dobrodošli u zadnje ovo tjedno izdanje emisije Zoom Zagreb. Pogledajmo pregled današnjih tema. Jedan logor, jedna obljetnica, tri komemoracije. Danas su Jasenovac posjetili Koordinacija židovskih općina, Srpsko narodno vijeće i Antifašistička liga. Zašto je samo nekoliko gradskih četvrti objavilo plan malih komunalnih akcija u 2016. godini? A za početak vijesti. U Jasenovac je danas stigla prva grupa komemoratora jasenovačkim žrtvama, predstavnici Koordinacije židovskih općina, Antifašističke lige, bivši predsjednik Ivo Josipović, ali i Milorad Pupovac. A dok se vode polemike oko Jasenovca i grupiraju delegacije, zagrebački gradonačelnik nekoliko će dana uoči obilježavanja u nedjelju rano ujutro obići tamošnje radove koje financira grad Zagreb, kako bi sve bilo spremno za 22. travnja kada u Jasenovac dolazi državni vrh. Ovdje se ne radi o protokolu, ovdje se radi o redovnim aktivnostima održavanja. Svi znate i upoznati da je grad Zagreb u protekle 3 godine organizirao radove uređenja komunalne infrastrukture i onog dijela zelenog dijela oko samog spomen područja, kao i radove na uređenju romskog groblja Uštica. Ove godine smo u fazi pripreme komemoracije organizirali redovne aktivnosti održavanja, znači ono sve što zahtijevaju cvjetni nasadi. Tu su kolege iz Zrinjevca zajedno s nama organizirali radove. Stanovnici Novog Zagreba uskoro bi holdingove račune mogli plaćati na Zagrebačkom Velesajmu, gdje bi se trebao otvoriti njihov centar za korisnike. Tako će ovo, uz već postojeći u Vukovarskoj, postati drugi gradski punkt na kojem će se bez naknade plaćati voda, plin, komunalna naknada, čistoća i ostale gradske komunalije. Ovime se svakako olakšava plaćanje računa za oko 150 tisuća stanovnika Novog Zagreba, a i smanjit će se gužve u Vukovarskoj. Sa zgrada na glavnom gradskom trgu ubrzo bi trebale biti uklonjene sve reklame. Grad je naime sklopio nagodbu s tvrtkom koja je reklame i postavila, a za uzvrat će im dodijeliti zamjenske lokacije. Do nagodbe je došlo jer je gradska skupština donijela odluku da tih reklama na zgradama biti ne smije. A već tada spomenuta je tvrtka imala valjane ugovore sa suvlasnicima zgrada, pa se skupštinska odluka nije mogla provesti. Ovom nagodbom taj je problem riješen. A riješen je i problem sa postavljanjem građevinskih skela, koje će se u buduće, ukoliko radovi ne počnu u roku od 8 dana od njihova postavljanja, morati ukloniti. Skele će se morati maknuti i ukoliko radovi stanu na više od 30 dana. Parlamentarnoj stranci Mostu nezavisnih lista dodijeljen je gradski prostor, točnije 170 kvadrata u Draškovićevoj ulici, pa će se oni iz dosadašnjih prostora u Smičiklasovoj preseliti u nove stranačke prostorije. Odluku o tome donio je gradonačelnik Bandić temeljem zaključka o dodjeli gradskih prostora na korištenje, a i cijena će im biti vrlo povoljna, 5 kuna po kvadratu, dakle 850 kuna mjesečno. Osim što je dodijelio novi prostor Mostu, Bandić je produljio najam dosadašnjeg prostora Radimiru Čačiću u Hacovoj ulici. Gotovo identične kvadrature kao Mostov, pa time i slične cijene. Reformisti će najme njihovih 163 kvadrata plaćati 810 kuna mjesečno. Sljedeći utorak na dvije će se gradske lokacije provoditi besplatna akcija provjere pneumatika. Po uzoru na vrlo uspješnu prošlogodišnju akciju podijelit će se 1500 letaka sa žetonom za provjeru sigurnosti pneumatike, educirati vozače o važnosti odabira guma, demonstrirati pravilno mjerenje i dijeliti savjeti. Stoga, ukoliko želite provjeriti stanje svojih guma i saznati nešto korisno o tome, obavezno se u utorak 19. travnja od 9 do 13 sati nađite na lokacijama raskrižje Avenije Gojka Šuška i Svetošimunske u Dubravi ili pak na Domovinskom mostu nasuprot ulaza u mjesto Velika Kosnica. Vrijeme sutra bit će pretežno sunčano i vjetrovito. Puhat će umjeren na udare i jak jugozapadni vjetar, a sredinom dana mogući su i olujni udari. Najniža jutarnja temperatura zraka od 10 do 12, najviša dnevna oko 23 stupnjeva Celzijevih.
Danas je održana prva od tri ovogodišnje komemoracije jasenovačkim žrtvama. Kako je i zašto došlo do toga, a nije to prvi put, pokušat ćemo saznati iz razgovora s našim gostima. No prvo uvodni prilog. Jedan logor, tri komemoracije. Tužna je to i neugodna trenutna slika ovogodišnjeg obilježavanja 71. godišnjice pokušaja proboja logoraša iz ustaškog logora Jasenovac. Prva u nizu komemoracija zbiva se danas u organizaciji koordinacije židovskih općina, a njima su se pridružili pripadnici antifašističke lige, bivši predsjednik Josipović, a očito u zadnji tren odlučio se pridružiti i predsjednik Srpskog narodnog vijeća Milorad Pupovac, koji je prvi i otvorio ovogodišnju sezonu bojkotiranja službene komemoracije. Druga po redu, ujedno dakle ona službena s predstavnicima državnog vrha, dogodit će se 22. ovog mjeseca, dok će dva dana kasnije Jasenovac pohoditi predstavnici Saveza antifašističkih boraca, a njima bi se trebali i pridružiti SDP-ovci. Na službenu će komemoraciju predstavnik romske manjine u Hrvatskom saboru Veljko Kajtazi. Molim da se odluka romske zajednice ne politizira i ne stavlja u kontekstu dnevne političkih prepucavanja. Ističem da mi je jako žao da je uopće došlo do ove situacije i da romska zajednica na ovaj način mora opravdati svoj stav koji se sad nije mijenjao. Kao i prošle godine u ime predsjednice Grabar Kitarović službeni će izaslanik biti Branko Lustig, a još nije poznato hoće li u Jasenovac premijer osobno ili će se netko u njegovo ime pokloniti žrtvama. A baš na žrtve, odnosno dostojanstven odnos prema njima, pozivaju se svi, i oni koji počast odaju na službenoj komemoraciji i oni koji su istu odlučili bojkotirati i organizirati svoju vlastitu. Okupiti ih sve zajedno ipak je pokušala predsjednica Grabar Kitarović kada je nakon što su krenule najave bojkota na sastanak pozvala Milorada Pupovca, Ognjena Krausa i Franju Habulina, no neuspješno. Oni baš eto zbog žrtava ne mogu biti dio službenog obilježavanja, jer kako piše u poduljem priopćenju, na primjer Srpskog narodnog vijeća, kojim je i otvorena sezona ovogodišnjih bojkota i samoorganiziranih komemoracija, radi se o opasnoj praksi u kojoj će se jedan dan formalno komemorirati u Jasenovcu, a 364 ostala dana u godini nesmetano relativizirati, umanjivati i negirati ustaški zločin genocida počinjen u Jasenovcu. Slično misle i u koordinaciji židovskih općina. Njih smetaju, kako su rekli, dnevno politička događanja vezana uz relativizaciju i revitalizaciju ustaštva, a službenu komemoraciju vide tek kao prigodno zadovoljenje forme u kojoj će oni, kako kažu koji toleriraju ustašku ideologiju, zauzeti pozornicu kako bi iskazali svoja antifašistička stajališta i izrazili pijetet žrtvama. I tako nesretne žrtve na neki način svaki puta iznova ponovno postaju žrtve partikularnih dnevno-političkih interesa, a ne bi trebale biti. Teško je vjerovati da se i više od 70 godina nakon završetka Drugog svjetskog rata, neovisno o tome tko je na vlasti i kako to izgleda onima koji nisu, nije moguće svim akterima na hrvatskoj političkoj sceni okupiti jedan dan u godini na jednom mjestu i jednostavno bez puno filozofiranja, a osobito politiziranja, odati počast žrtvama. A svoje ide i sve druge rasprave ostaviti za ostale dane u godini. Teško, ali istinito. Pokazuju to, nažalost, i neka druga, ideološki daleko manje problematična okupljanja. Na primjer, prijepori oko vukovarskih kolona sjećanja. S nama su u studiju gospodin Veljko Đakula, predsjednik Srpskog demokratskog foruma, gospodin Mario Jareb, povjesničar i gospodin Zdravko Tomac, član Hrvatskog nacionalnog etičkog sudišta. Dobrodošli u emisiju. Hvala vam što bolje našli. Pa evo, priča vezana za komemoraciju u Jasenovcu ovih dana podiže mnogo prašine, bojkotone službene, zbog čega su za sad organizirane najmanje tri komemoracije, od kojih je danas već održana prva. Koji je glavni razlog zbog kojeg do svega ovoga dolazi? Teško je ući u taj pravi razlog jer nisam imao direktne kontakte sa ljudima koji daju različite inicijative, ali ono što navode, to se događa nekoliko godina unazad, ne samo ove godine i ovih dana ili mjeseci. Proces, čuo sam da se ne slažu sa postavom kako je to urađeno na Senovcu, unazad dvije godine bili su u koaliciji sa vladama, dosta gotovo svima. Znači, mogli su mnogo toga da razriješe u tim vremenima bez toga da se upliće javnost i da se prave sukobi među ljudima, manjinama i većinom. To nije činjeno, a veljaka su već najavljivali da se s nekim stvarima ne slažu.
Mislim da su postigli cilj do današnjeg dana, a 22. smo se mogli pojaviti svi zajedno, kao što smo se pojavljivali u Vukovaru, ja sam tada išao sa državnom delegacijom, jer nikad, ni meni nisu uvijek svi po volji kad tamo dođemo i govornici i ostalo, ali ja ne dolazim zbog govornika, ne dolazim zbog nikakvih poruka, već zbog onih ljudi koji su tamo stradali. Među njima imam 14 članova iz najuže porodice, tamo su mi bili i otac i majka i njegova sestra, znači svega njih troje je preživilo jasenovački logor od 17 koliko ih je dovedeno, pa me to malo i pogađa što se čutao do sada i onda kad se netko sjeti arbitrira onako kako njemu to odgovara u dnevno-političke svrhe, a da se nije poveo dijalog, rasprava o svom tom problemu, pristupu, jer to je takvo stratište i takvo mjesto da to treba prići malo dublje, konkretnije, jasnije i udati vremena za sve hladne glave, a ne po meni dignuti na tako visok nivo incidenta ili razilaženja, što šta poslije 24. postavit ću pitanje. Šta ćemo mi poslije 15. 22. i 24. To treba sjesti da vidimo ko se tu što ne slaže i kako te stvari staviti na svoje mjesto, prije svega zbog žrtava. A niko nije pitao one koji su preživili što oni misle sve u tome, a ima ih. Ima ih oni koji su bili u dječjem logoru Jastrebarskom i danas su živi, niko njih ne pita. Pitaju se arbitri koji sebi dozvoljavaju da odlučuju o momentima kako bi trebalo neke stvari mijenjati. A kad su u vladama bili, sve je bilo dobro, sa svime su se slagali, nije pitao ni jednu manjinsku zajednicu da li su zadovoljni sa rješavanjem njihovih problema, kako to ide, to je bilo nebitno. Onda su oni arbitrirali kao što i danas arbitriraju, imamo to što imamo. A mislim da su i vlade do sada pogodovali pojedincima da se preko njih manipulira i zajednicama i problemima i da oni budu glasnogovornici kako je sve super ili kako ništa ne valja. Na koju ćete vi komemoraciju? Ja idem 22. kad je službena jer smatram da trebamo poštovati institucije, da preko njih i sa njima trebamo razrešiti ono što se ne slažemo sa nečim, iznijeti argumentaciju potpuno jasnu i reći da vidimo kako to možemo zajedno razrešiti. Jer kakve mi poruke dajemo mladim ljudima ako na ovakav način reagujemo, pa se sad svrstavamo ko je uz Pupovca, ko je uz HDZ, ko je uz MOST, ko je uz predsjednicu države i ostalo. A ja pitam ko je uz one žrtve koje su tamo na način kako su stradale, o tome se najmanje govori. I dosad su bili u tim savjetima za postav, niko nas nije pitao kad su postavili gospođu Jovičić, je li ona najbolja osoba ili nije. Sad oni koji su je postavili, oni je kritikuju. Kritikujemo mi. Znači, stalno su ti isti arbitri cijelo ovo vrijeme uzimaju sebi za pravo da budu i ne budu zadovoljni, a sve oni koji su baš bili dio tog logora, njih se najmanje pita ili ko već imao nekog tamo svog pa da kaže ja sam tamo bio pa se ne slaže s ne znam nekakvim stvarima, ali to treba van toliko te javnosti, hladne glave, to je toliko osjetljivo pitanje, mnogi se ne mire i ne žele čuti da se to dogodilo, a oni koji su nekog tamo imali, ne slažu se da se dovoljno o tome govori. Tu teško naći nekakvu sredinu. Ali vjerujte mi, kažem koga sam tamo imao i kad dođem tamo sam sebi postavljam pitanja, nikom drugom, zašto se to dogodilo, kako se to događalo, zašto se čutalo, na ta pitanja možda neću nikad odgovori, ne trebam, ali eto, pitam se tih trenutaka kad tamo hodam. I mislim da treba i sa državnim vrhom dati im šansu, jer mnogi su tokom 90-ih pjeli razne pjesme, govorili o ustaškom pokretu na razne načine. Mislim da sam gledao gospodina Tomca jedan put, vi ste mi ispravili tu nedjelju dva, kad je rekao da jedino gospodin Tomac i mislim iz HSRS-a, gospodin Budiša, u tadašnji vladi nisu pjevali te ustaške pjesme, da su to je bilo tad pomodno. Ili kad je recimo Mesić išao u Australiju pa sebi dozvolio da pjeva ustaške pjesme, da kaže pobijedili smo 10. aprila i 45. A nekima dademo da im se oprosti sve izrečeno. A nekima ne dajemo priliku. Da, vječni su problem ta dvostruka mjerila. Da, nekima ne damo nikakvu priliku da nešto urade. Profesore, je li bilo uopće moguće u ovom trenutku političkom u Hrvatskoj izbjeći to da budu tri komemoracije ili više? Pa, ja bih se kao političar, nekadašnji član savjeta javne ustanove spomenuo područje, ja se jednostavno dovezao na ovu priču o postavu. Postava kao izlika zbog koje se ne ide. Ta postava takva kako je postavljena 2006. postoji dana, znači 10 godina postoji ta postava. Koliko sjećam, ono doba je jedan od ovih bukača, gospodin Pupovac, dao privolu da ta postava bude postavljena, a i kada su tada ili kasnije bili iznošeni neki prigovori, to su uglavnom bile neke paušalne ocjene, ne znam, žrtve nisu na dobar način zastupljene, ništa nikada konkretno. Znači, postava je tamo sa svojim onim panojima, predmetima, imenima. Nikada niko nije konkretno rekao ne za ovo ili ono zbog tog i tog razloga nije dobro. Nego uvijek neke paušalne politikanske
ocjene i znači sad opet se ta postava vadi kao nekakav kvazi argument da se ne bi došlo. Dakle, to govori više onima koji to koriste kao nekakav argument nego li u samoj postavi. Tako da to daje djelomično odgovor i na to kakav je bio karakter današnje te komemoracije. Mm-hmm. Gospodine Tomac, što vi kažete na to? Je li bilo moguće izbjeći u ovom političkom trenutku u Hrvatskoj da budu tri komemoracije, da nismo još podijeljeni na više njih? Ja mislim da nije bilo moguće izbjeći, jer te tri komemoracije su ciljane. One su proizvod jedne vrlo smišljene politike gdje se upravo koriste žrtve Jasenovca i stvaranje podjele oko žrtava Jasenovca da bi se promovirale određene političke teze. Vama je poznato kao i cijeloj hrvatskoj javnosti da postoje dosta moćne snage u koje spadaju i ovi koji idu na posebne komemoracije, koje tvrde da je i današnja Hrvatska država ustaška država, da u Hrvatskoj raste ustašluk, fašizam, da iza svakog grma čuči neki ustaša. I onda s tom agresijom, izmišljenim ustaštvom, oni stvaraju jednu sliku i u inozemstvu, pa traže pomoć iz inozemstva da osudi Hrvatsku državu i tako dalje. Posebna im je Crvena krpa bio ministar Hasanbegović, kojem su skandirali Goebbels, Goebbels prije nego što je izabran za ministra pred saborom, kojeg iz više razloga stalno traže njegovu ostavku i stalno ga optužuju da je ustaša. Poznata je ona priča sa navodnom ustaškom kapom na kojem je slikan, ali to nije bila ustaška kapa, to je bila kapa jedne jedinice HOS-a, a HOS je bio regularni dio Hrvatske vojske. Ono što, čemu se ja protivim, a kolega Đakula je ispravno rekao da smo Budiša i ja bili jedini koji u određeno vrijeme, ne samo da nismo pjevali ustaške pjesme, nego smo izašli iz prosvjeda, jer sam uvijek smatrao da nama ne treba u Domovinskom ratu ništa što je ustaško. I znači, ja posebno sam osjetljiv na činjenicu da se sadašnja Hrvatska, da se branitelji žele proglasiti ustašama. Kad je bio prosvjed zbog vaše televizije, mislim da je važno to objasniti. Ja sam išao na taj prosvjed jer sam želio zaštititi pravo na javnu riječ i kritiku. Nisam se slagao da se zabrani emitiranje televizije. I tamo se našlo oko 10.000 uglavnom branitelja. Išao sam u toj koloni. Kolona je bila vrlo civilizirana, demokratska. Građani su pozdravljali, iz neke škole su nam pjevali i tako dalje. Nije bilo nikakvih incidenata, prijetnji ni nereda. Kad smo došli pred tamo gdje je sjedila Mirjana Rakić, protiv koje smo prosvjedovali, spontano je održano nekoliko govora i ja sam između ostalo govorio. I tada se je jedna grupa od 100-150 ljudi je počela vikati za dom spremni. I to je cijeli taj incident bio. Ali onda nakon toga taj cijeli skup je proglašen razularenom filofašističkom ustaškom gomilom koja se valja, koja prijeti, koja ruši državu. Na tome, očito u hrvatskom društvu postoje oni koji bi želili prikazati Domovinski rat kao obnovu ustaške ideologije. Ja se protiv toga bunim i zato sam za razliku od nekih drugih ljudi oko pozdrava za dom spremni vrlo diferenciran. Ja sam protiv za dom spremni ako se on viče u namjeri da je to ustaški pozdrav. Ali nisam protiv tog pozdrava ako ga viču branitelji koji su ga skandirali i nosili na kapama za vrijeme Domovinskog rata. Na tome treba biti jako oprezan i nije moguće veliki broj ljudi koji nemaju veze sa ustašama zbog nekoliko uzvika proglasiti ustašama, a onda na bazi toga cijelu hrvatsku državu ustaškom državom. To znači. Gospodine Đaku, ali vi mislite ali da druge, jednu rečenicu još samo. S druge strane slažem se s kolegom Đakulom.
ta kritika oni koji izmišljaju ustaštvo i preuveličavaju ne sme dovesti do toga da niko od nas negira, omalovažava ili umanjuje ustaške zločine. Ali samo ukratko, mislite li da se događa u hrvatskom društvu sada ta revitalizacija ustaštva? Pa ne može se ustaštvo revitalizirati. Mnoge su okolnosti drugačije. Neki tako tvrde i koriste to kao razlog zašto članica, ne idu na službenu komemoraciju. Hrvatska je članica Europske unije koja ima svoje standarde, ponašanje i odnosa. Ima pojava gdje se to govori, zavisnosti koliko broja ljudi ima, nigdje to masovnije, nigdje u manjem broju, ali po meni možda nisu dovoljno jasne osude, potpuno jasne, koje bi trebalo to reći. I sad kad je rekao gospodin Tomac, za dom spremni bi on gledao da li je kao ustaški pozdrav ili nekako pozdrav kao drugačiji. On je pozdrav bio ustaški i on se po meni ne može sad mijenjati da više nije ili ne znam nije kako drugačije. Takve stvari, zbog onoga što se dogodilo uz te pozdrave i uz takvu politiku, bi trebalo na vrijeme osuđivati. Biti potpuno jasan. Kad kažem osuđivati, pogotovo sam jedino osjetljiv kad su djeca i mladi u pitanju, o kojima se nije dovoljno vodila briga, pa su, da kažem, zatrovani tim raznim idejama i pričama i treba oprezno prema njima prići da ih ne izgubimo do kraja, već da shvate šta to jeste. I kad bi oni shvatili da je za taj dom spremni, vi znate, gospodine Tomac, bio jedini dječji logor u Hrvatskoj, nezavisnoj državi Hrvatskoj, znači jedina ta država je imala dječji logor za ubijanje djece u Jastrebarskom, to mnoga djeca ne znaju. To su ljudi radili uz pokriće za dom spremni. I ako je netko krenula na tako mlad naraštaj, najosjetljiv populaciju, onda to nema tu više oko toga da li je to tako ili to nije tako. To treba da se osudi i u tome nema polemike. I mislim da je stvar na Hrvatima kao narodu i građanima da te odnose raščišćavaju, raščiste, a manjina s bilo koje vrste kad to potom progovori, onda još samo iritira dovoljno. Mi znamo šta mislimo o ustaštvu, ja ga ne želim nikom nametati. I reći vam sam dovolj da se zna. Moj otac je čak identificirao različite, gledao na ustaše. Gledao je ustašu gdje mu kolju oca, a gledao je ustašu koji je došao u njihovu kuću i rekao je ajte na to mjesto skupljanja. A on kaže, ja sam u njegovim očima vidio da on, samo što je rekao, bježite. Prema tome, nisam za generaliziranje, ali sam ustaški pokret i o tim koljačima, o tim stratištima, o tim zločinima, tu nema polemike. To treba osuditi i stav tačku na i. Kad dođe taj dan, čak mislim da ne treba održati ni govore. Bolje očutati ti nekoliko minuta koje svi tamo dođemo, a ne onda tamo dođu da drže nekakve govore i dobijemo samo različne nijanse ponašanja i odnosa prema svemu tome. Vratimo se malo onda, gospodine Jareb, na tu samu problematiku Jasenovca. Zašto još uvijek nije, postojale su brojne kontroverze oko broja ubijenih, oko toga da to nije bio isključivo ustaški logor, nego je neko vrijeme bio i partizanski. Zašto se ne možemo jednostavno pozabaviti činjenicama i jednom za svagda dogovoriti o tome što se dogodilo i ostaviti to u prošlost? Nažalost, iako je historiografija odradila dobar posao, još uvijek se u javnosti, da tako kažemo, provlače koje kakve priče. Evo recimo ova priča o Jastrebarskom, je li bio logor, je li nije bio logor. Historiografija to već odavno riješila. Riječ bila o dječjem domu gdje je doduše bilo velikog i umiranja djece i sasvim drugih razloga, no ne bi sad išao u detalje. Isto je tako i sa Jasenovcem. Nažalost, znanstveni radovi, znanstveno utemeljena istraživanja su jedno. Ono što često puta možete vidjeti u medijima, posebice nekim medijima, je nešto sasvim drugo, je već iz sfere nekakvog znanstvenog istraživanja prelazi ili se vraća onim mitovima koji su postojali u prvom redu onim strašnim mitovima, one stotinama tisuća žrtava koje su nastali zapravo djelomično tijekom Drugog svjetskog rata, najviše nakon Drugog svjetskog rata, među ostalim sa ciljem stvaranja teze o genocidnosti hrvatskoga naroda. Dakle, logor je nedvojbeno bio tu, nedvojbeno su u njemu počinjeni zločini, nedvojbeno je bilo puno žrtava i to su činjenice, nitko ne bi trebao manipulirati sa time i tim žrtvama koje su tamo izgubile život na ovaj ili onaj način treba odati dužno poštovanje. Profesore Tomac, je li problem u tome što se u Jugoslaviji 50 godina zapravo promovirala samo jedna apsolutna istina? Da, pa problem je u tome što mi nemamo napisanu noviju povijest hrvatskog naroda koja bi bila istinita, koja bi bila na činjenicama i koja bi osuđivala sve zločine jedne i druge strane.
Mi imamo povijest koja je napisana iz ideološke, komunističke, titoističke koncepcije vojnog instituta s kojima je Tuđman vodio veliku polemiku. Ja sam htio reći da Tuđman nikad ne bi stvorio Hrvatsku državu, da prethodno kao povjesničar nije ušao u borbu za istinu o hrvatskoj povijesti i on je prvi čovjek bio koji je kao znanstvenik dokazivao, zato su ga strašno napadali, da nije istina o 700 ili milion tisuća žrtava u Jasenovcu. Velika je, strašna je stvar da je 20 tisuća. Strašna je stvar i preko tog se ne smije prijeći. Ali je strašna stvar da nekom treba da pored tog broja žrtava koji još nije definitivno utvrđen, izmišlja stotine tisuća nepostojećih žrtava. Na taj način ti vrijeđaju i one prave žrtve. Jer oni razvodnjuju to, oni omogućavaju da se onda počne razgovarati, da neko onda kaže pa je pitanje da li su i te žrtve bile. Znači, ja mislim da Hrvatskoj treba nova povijest, istinita povijest, da treba iz svih aspekata rasvijetliti i monarhističku Jugoslaviju, i ustaški pokret, i NDH, i komunističke zločine, i genocid, i staljinizam, i da u tome rasvjetljavanju moramo biti objektivni. Mi ne smijemo negirati činjenicu da je NDH bio ne samo zločinačka država, nego izraz povijesnih težnji hrvatskog naroda za svojom državom i da su mnogi domobrani, pa i ustaše, stali tu da brane hrvatsku državu, kasnije su otišli na drugu stranu kad su se suočili sa zločinima. S druge strane, ne smijemo negirati antifašizam, pravi antifašizam, posebno u Dalmaciji, u Istri, i veliku ulogu oslobađanju od fašizma. Ali moramo onda staviti točku i reći, ali 45. godine nastaje komunistička revolucija koja izdaje antifašizam i koja umjesto slobode donosi nove zločine, novi totalitarizam. To znači, nećemo se moći pomiriti bez istine, a u toj istini se mora reći da i s jedne i s druge strane nisu bili s jedne strane samo zločinci, s druge anđeli i obrnuto. Mm-hmm. Tko je u Hrvatskoj državi taj tko bi mogao potaknuti na to napokon rasvjetljavanje činjenica? Je li to predsjednica, je li to vlada? Ne. Čija je to uloga? Treba formirati jednu neovisnu stručnu komisiju u kojem ćemo metniti povjesničare jedne i druge strane, i kolegu Jereba, i Jurčevića, ali i Jakovinu, i Holsteina, i otvoriti arhive, i onda im dati prilike da u godinu dana kažu evo to su činjenice, to je istina. I tek nakon tih činjenica istina onda političari mogu krenuti u akciju. A ovako, ako političari utvrđuju istinu, to će biti samo novi sukob. Mm-hmm. Gospodine Jareb. Pa, dakle, dolazim iz središnje kuće hrvatske historiografije i rekao bih ako gledate sve što je rađeno zadnjih 20 ili 25 godina, jako puno je napravljeno i dovoljno je po meni za prvu ruku pročitati ono što je uistinu istraženo i utemeljeno, dakle, na izvorima, na činjenicama i takve nekakve komisije ili nešto mislim da nam nisu potrebne. Ono što je važno, stvoriti jednu klimu u društvu gdje bi se koje kakvi medijski cirkusanti i senzacionalisti zamijenili, dakle, ljudima u medijima koji bi onda da tako kažemo, posredovali javnosti, dakle, rezultate tih istraživanja i mnoge stvari bi bile jasnije. Znači, strukturna promjena cijelog društva u principu. Pa, i recimo, vodećih ljudi i u medijima i sve. Koliko pa, mislim da mediji, realno da se to dogodi? Ha, to je meni teško ocjenjivati koliko je realno ili nije. Ja mogu govoriti o onom što je, dakle, hrvatska historiografija odradila. Imam vrlo dobar uvid, ono što bavim se razdoblju drugog svjetskog rata i međuraća i dakle tim temama i mogu sam dakle govoriti o onome što je s te strane odrađeno. S druge strane povjesničari dakle koji možda nisu talentirani za neke prevelike javne nastupe, nemaju ni vremena ako se bave ozbiljno svojim poslom, su vrlo ograničeni u tom daljem prodoru u javnost. Nažalost,
imao pojavu da neki koji se onda predstavljaju da su nekakvi veliki istraživači na neki način zagađuju javni prostor svojim nekakvim senzacionalizmima ili politikanskim pristupom. I to je ono što, nažalost, vrlo često dolazi u javnost. Mm-hmm. Gospodine Đakula, Jasenovac je bojkotiran od mnogih tokom godina, ali nikad se to još nije dogodilo od strane predstavnika žrtava tog logora. Znači li to da nam je sada ne samo poželjno, nego zapravo i nužno da razriješimo ova neka pitanja o kojima razgovaramo u našem društvu? Pa ja mislim da svakako je važno da se to razriješi. I nisu otišli predstavnici žrtava, otišli su predstavnici organizacija. Ima tamo ljudi koji su bili u logoru, a živi su, njih se, kažem, nije pitalo. A smatram da je jako važno pokrenuti ta pitanja, da se ne polemizira ponovo na godinu kad dođemo, da se to u što kraćem roku razriješi i da se zna šta je Jasenovac bio, šta je značio, kako do njega došlo i kakve su i ko su žrtve i na koji način su stradale. To se može uraditi ako se hoće. I mislim da je problem što, odkad je gospodin Tuđman stvorio Hrvatsku državu, naše političke elite nisu vodile brigu o ekonomskom razvoju društva, da se tu ljudi reše svoju egzistenciju, budućnost, perspektivu i da su prepuštali da se valja po ulicama koje kakvi incidenti, bukači, ovo što su manje više svi govorili, i onda se ne govori o pravim životnim temama, pa nam mladi odlaze, da ne kažemo, u Europu, a mi se bavimo ustašama, partizanima, četnicima, domobranima, gdje tko bio, što je bilo prije 75 godina. A nama, ono što je najvrijednije u ovom društvu, odlazi van jer ne može riješiti svoju egzistenciju. A mislim da političari čuvaju svoje pozicije pa prave određene sukobe da bi se ljudi bavili sobom, a oni mogli da u svemu tome mešetare, jer oni ne znaju voditi državu, do sad nisu pokazali da je znaju voditi, i otvoriti teme da omobilišu pozitivni potencijal u svakom društvu, da ljudi učestvuju i da dadu doprinos da se ekonomski razvijemo i stanemo na noge i vodimo ravnopravnu borbu sa drugim evropskim ekonomskim institucijama. Mi se bavimo izuzetno non stop tom što je bilo prije 70, 50, 30 i 20 godina i kako to ko vidi. Mislim da sad treba staviti tačku na i tom problemu ozbiljno pristupiti. Mm-hmm. Profesore Jareb, je li istina da je Jasenovac bio i partizanski logor, odnosno da su ga komunističke vlasti tamo držale 6 godina? To je sad jedna jako popularna tema. Postoje u novi vrijeme neki radovi u kojima se i tako nešto tvrdi. Ne mogu reći da se bavio sa tom problematikom, no ovo koliko vidim i dokumenti koji su izašli pokazuju da se tamo nešto događalo nakon 45. godine. Na temelju do sada istraženog ne bih se usudio tvrditi u kojoj mjeri, na koji način, je li to bio pravi veliki logor, je li bila neka manja skupina. Koliko se vidi, bilo je i egzekucija, tamo dakle bilo je nekih žrtava. Ali, kažem, za razliku od nekih koji točno znaju što je sve bilo u maniri nekih ovih što su tako nešto tvrdili za onaj logor tijekom Drugog svjetskog rata pola stoljeća prije, ja se ne bih usudio ići tako daleko. Da je nešto bilo, definitivno je, ali, kažem, dalje od toga ne bih. Mm-hmm. Profesor, to je teško stavili istražiti jer nema arhiva. Jer ono što se nakon 45. tamo događanje, svi dokumenti, svi tragovi su uništeni i to što se sada govori, istražuje, piše, filmovi snimaju, to je na bazi samo usmenog svjedočenja svjedoka, što se može i osporiti i ne osporiti. Ali mislim da treba tražiti punu istinu. Tek kad saznamo istinu, onda ćemo se osloboditi prokletstva prošlosti. Još ne želim reći. Je, dobro je da se bavimo gospodarskim problemima ovdje. Ali ako imate petu kolonu u Hrvatskoj, vrlo jaku, moćnu, koja tvrdi, bez dokaza, izmišlja da je Hrvatska i danas fašistička država, onda u tu fašističku državu niko neće ulagati novac. Na tome nije sad bavljenje tim skretanje sa glavnog trenda šta trebamo raditi. Raščišćavanje ovoga je važno da bi Hrvatska mogla rješavati gospodarske probleme, da bi ljudi ostajali ovdje, da ne bi išli u inozemstvo. Znate, ako se kaže u Hrvatskoj ona je ponovo ustaška država, ova država je ustaška, fašistička, niko neće ulagati novac u tu državu.
Tome, tu se radi o elementima, zato smo mi kao sudište, jer se na ražan način optužuje Hrvatska, i sudili za moralnu veleizdaju jednom dijelu vodstva Hrvatske. Nije li nam se to već dogodilo? Nije li šteta već nanesena? Apsolutno. To se stalno događa nama. To nam se stalno događa, jer mi stalno imamo da neko iz Hrvatske tuži Hrvatsku državu, hrvatske ministre, hrvatsku vlast, hrvatski narod, Zurofu ili Finkenkrojtu ili Brikneru ili nekom drugom, da se ovdje obnavlja ustaška država. Ja sam pisao Zurofu. Znate, Zurof je čovjek koji je u vrijeme Domovinskog rata branio Miloševićev velikosrpski fašizam i bio je protiv Hrvatske. To su činjenice, to su izjave i taj Zurof nema moralno pravo da danas ponovo optužuje Hrvatsku i da traži da on određuje ko u Hrvatskoj može biti ministar, a ko ne može biti ministar. Znači, ja samo želim reći da mi u Hrvatskoj moramo raščistiti neke stvari iznutra, Bobu Bob reč, popu pop, a bez istine još će trajati te političke borbe. I zato ovo što se sad događa, da je otišlo tako daleko da imamo ove tri proslave, što je sramotno, što je vrijeđanje žrtava, one su na neku način i dobro, jer one pokazuju ko je na kojoj poziciji i neće moći ostati na toj poziciji dugo. Ja vjerujem da će i Srbi, i Židovi, i Romi, i Hrvati do iduće godine raščistiti te probleme, jer i sada ovaj bojkot nije bojkot svih Srba, nije bojkot svih Židova, nije. To su samo određene političke strukture koje na tome grade svoju političku poziciju, kao i što u Hrvatskoj vlasti, ogromna većina te vlasti osuđuje ustaške zločine. Ona ne misli rehabilitirati ustaštvo, pogotovo ne zločine, ali se bune i ne prihvaćaju da su oni neki sljedbenici te NDH. Evo, to je bit problema. Mm-hmm. Imamo i dva telefonska poziva, pa ćemo nastaviti. Jedan primjer. To se uopšte osuđuje. Nastavit ćemo. Evo, gospodin Đakula, samo da preuzmemo pozive. Dobar dan, izvolite. Halo, čujemo se. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Nevjerovatno je, mogu reći čak perverzno, kako ljudi skaču ko fureni kad se proba dokazati da nije broj istinit ubijenih u Jasenovcu. Jer ako je iza rata bilo od 700 tisuća do milijon, a sad je došlo do 88 tisuća, tu negdje. Zašto bi ja to vjerovao i mi svi ostali? Pa koliko ima primjera, evo, Slaven Letica je rekao da je njegov brat, da se on vodi kao ubijen u Jasenovcu, a dijete je poginulo, umrlo je u Elšadu. Zašto bi ja vjerovao da je takvih Letica jedan? Mislim, broj treba utvrditi. Jer u nekim muzejima u svijetu ovim holokausta još stoji cifra od 500-600 tisuća ubijenih. Šta naši političari rade da oni tu cifru pobiju? Navodno da čak neki ti muzeji odbijaju napisati pravu cifru jer jednostavno se s tim ne slažu. Pa mislim, šta me briga da se oni s tim ne slažu ili ne, ali mi ćemo cijeli život imati teret zbog toga što je bilo prije 70 godina. 70 godina mi zbog toga patimo. Još jednu stvar. Ja mislim, nedavno su umrla dva velika Židova. Umro je Jakov Bienfeld i umro je ovaj gospodin, Slobodan Lang. Ja sam siguran da je Jakov Bienfeld živ. Čovjek koji je bio veliki domoljub, bio branitelj, kompletna jedna osoba. Da on da je danas da je živ, da on ne bi vidio ni jednog ustaša. Zašto? Zato što je on čovjek koji je živio svog rada. A ustaše vide samo oni koji već godinama žive od toga da traže ustaš. I samo jedno pitanje za gospodina Jareba. Gospodine Jareb, dajte mi nešto recite.
Vi ste malo prije rekli da bi o povijesti trebali govoriti povjesničar, jel tako? Dajte mi recite, Slavko Goldstein, bez obzira na koliko se on s tim bavi godina, ali taj čovjek nije povjesničar. Taj čovjek je, on ima samo srednju školu. Ja se slažem da je on književnik, publicist, bla bla bla. Ali on nije povjesničar. Jer ima još jedan čovjek, recimo Anto Prkačin, se isto on isto dobro zna povijest, a nije povjesničar. Pa tako, pa valjda ljudi završavaju neke fakultete, doktorate da se s tim bave. Svaka njemu čast, ali on se nema šta, njegov sin možda da, jer on je to završio, a on nije. Pa u redu, gospodine, hvala vam, razumjeli smo što ste htjeli reći. Imamo još jedan poziv, dobar dan, izvolite. Halo. Halo, izvolite. Dobar dan, lijepi pozdrav vama i vašim gostima. Hvala. Ovako, žalosno je da desetljeća prolaze, a da se stvarni broj žrtava ne želi. Prije se nije moglo, a sada se godinama ne želi utvrditi. Recite mi, gospodine Tomac i gospodine Đakula, da li je potrebno, na primjer, da Hrvatska država traži svu dokumentaciju iz Beograda, da ljudi otvore se arhive, da se dokumentacija povuče i da se dokumentacija o Jasenovcu prouči i da se konačno zna koliki je to broj žrtava, a da se počnu i određena iskopavanja na tome terenu vršiti tako da se vidi o čemu se radi. Jer nije svejedno kolikom se broju manipulira. I druga stvar, na primjer, što se tiče, molim vas, možete li mi reći, na vašem terenu je nestao doktor Šreter. I toga čovjeka, na primjer, Pupovac je bio tu nešto posredovao sa našim ovima ljudima iz Zagreba Degoricijom. Međutim, nikada se nije utvrdilo što je sa tim doktorom Šreterom. Možete li vi reći što se desilo doktoru Šreteru koji je bio mirotvorac? Evo, hvala lijepo. Hvala gospodine, razumjeli smo. A gospodine Đakula i Tomac, možete vi prvi pa ćemo onda na profesora Jareva. Pa mislim, ako će se jedna je stvar govoriti o brojevima, istraživanja, to nekim svojim tokom. Ali ako govorimo o Jasenovcu, sam način likvidacije, ubijanja i uživanja u tom procesu ubijanja govori samo za sebe. Neće da je broj relativan. Teško to reći, sramota. Teško će se sad i dokazati poslije niza godina koja su prošla iza nas. Ali bih htio samo ovo da napomenem, gospodine Tomas i svima nama. Ako mi danas, recimo, u Glini, gdje je bila Glinska crkva, gdje se zna šta se događa, da su tamo ljudi klani, imamo spomen dom bio, spomen područje i spomenik imena ljudi i tako dalje, se to ukloni. I ne dozvoli se da se ponovo tamo stavi spomenik tim ljudima koji su pobijeni. I to su dobije ime Hrvatski dom. Zašto Hrvatski dom ako je bio spomen dom? Zašto se ne omogući tim ljudima da barem na tom mjestu gdje tako stratište je bilo, se to obilježi na jedan dostojanstven način kako to žrtve i zaslužuju. I onda kad se to ne dozvoljava nizom godina i ovi svi akteri politički to nisu riješili. Prije dve godine to pokušao riješiti gospodin Josipović kao predsjednik države, nije mogao. Pokojni rodonačelnik to nije dozvolio. Prema tome, takva mjesta, ako se zabranjuje da se obilježi, da spomenik stoji na tim mjestima, onda govori samo za sebe da nema ni želje, ni volje da se takva stratišta obilježe i onda normalno kod mnogih drugih stvara i mogućnosti i povoda da od toga glorificiraju taj problem, da izmišljaju dodatne priče i ostalo. A što se tiče ovog pitanja za doktora Šretera, osim njega, jako mnogo nestalih ovdje, ima mnogi ne govore ono što znaju. Ja sam svjedočio svim tim događajima nekoliko puta na sudu. Javno sam prozivao ljude i za ubijene Hrvate u Očinu i Balincu i ostalim mjestima. 91. znači ne 2016. nego tada sam govorio. Kao što gospodin Tomas nije htio da učili u ustaškim pjesama, tako sam se ja suprotstavljao ondašnjim benama koji su to činili. I kao i danas što se treba uvijek na svakom mjestu tome suprotstaviti. Ali što se govorimo o tom broju, on nek se on dokazuje, vi koji se bavite istorijom znate koliko je to moguće, koliko teško ili nije. A sam način da je neko uživao, i ovo što ste rekli, pomenuli Jastrebarsko, i rekli ste dječji dom. Nisu ni tamo išli u školu, to je djecu neko odvojio od roditelja. Odvojio ih od njegove kuće, od njegovog sela i onda ga doveo u Jastrebarsko da on tamo umre. Pa otac mi je pričao, gospodine Jareb, tri brata su mu časne sestre otele iz ruku. Nisu rekli, Mile, kako se tvoje braća zovu, pa da mi to popišemo. Otele, odvele, moj otac nikad nije imao pravo da sazna gdje su mu rođena braća. I plus, petero braće Stričevića zajedno su bili u Jasenovačkom logoru sa braća Sisku. To su teške sudbine. Ja, uvijek ja kažem, treba hladne glave to razriješiti, a ne omogućiti sad od toga neko pravi
politikanstvo i ostalo. Gospodine Tomac? Da, ja bih rekao nešto o Jakovu Binnenfeldu i Slobodanu Langu. Ali i onim drugim židovima, Krausu, za vrijeme rata, kad sam bio potpredsjednik ratne vlade, oni su nam strašno pomagali. Oni su se borili za istinu i pomagali su nam u borbi protiv, i tad su bile ti napadi, da je nova Hrvatska koju mi stvaramo, obnova NDH, i oni su dali veliki doprinos. I zašto ja to sad govorim? Zato što je nedavno umro Slobodan Lang. Veliki čovjek, humanitarac, čovjek koji se borio za dobro, koji nikog nije mrzio, koji je širio dobro. U svakom slučaju velik čovjek. I zamislite, hrvatski mediji, hrvatska televizija nije poslala kameru na njegov sprovod. To znači, nešto je trulo u hrvatskom društvu, jer mi u našim međusobnim sukobima ne prepoznajemo prave vrijednosti i prave ljude. Recimo, ja gledam i svoju sudbinu. Jučer sam na ulici napadnut, vikali su mi ustaška svinjo, ovo. Gledao sam prije 2 mjeseca ili 3, 24 sata su napravili spisak najvećih ustaša u Hrvatskoj. Na prvom mjestu je bio Tuđman, na drugom Šušak, na trećem sam ja bio, na četvrtom biskup Košić i tako dalje. A ja sam barem 100 puta napisao i stalno zastupam istu politiku. Da je ova Hrvatska utemeljena na vrijednostima Domovinskog rata i da nam ne trebaju kao simboli ni slovo U, ni crvena zvijezda petokraka, i da jednako se moramo odmaknuti od totalitarizama. E sad, ako sam ja najveći ustaša, ustaška svinja, onda nešto s onima koji optužuju Hrvatsku da su ovdje ustaši ponovo na vlasti, nije u redu. Jer to znači da je stvarno stvorena jedna histerija da svako onaj koji je za Hrvatsku državu, da je ustaša. Mm-hmm. I zato mladi ljudi viču za dom spremni. Ne zato što su ustaše, nego zato da se suprotstavlje tim optužbama da je i Domovinski rat bio ustaški pokret. Mm-hmm. Profesore Jareb? Evo, osvrnut ću se, ono što je sigurno da časne sestre nikoga nisu odvodile, a u Jastrebarskom postoji odgovarajući radovi utemeljeni na dokumentima. Djeca su dovožena u najgorem stanju sa bojišta, nakon izgladnjivanja, nakon mjeseci tubaranja po koje kakvim planinama. I časne sestre koje su tamo bile, u najmanju ruku zaslužuju da im se onda priznaju da su pokušale spasiti mnogo od te djece. A to što je poslije rata stvoren mit o tome da su one bile nekakve zločinke koje su ih ubijali, to je već pitanje komunističke promidžbe i nastojanja da se cijela katolička crkva prikaže kao zločinačka i ustaška. Moj otac nije bio komunista, bio je logoraš ustaški u logoru sa rođenom braćom. I kad su ih odvodile časne sestre, oni su govorili, baćo, ne daj nas. I nemojte tako govoriti. Moj otac je to doživio, meni pričao. A zbog toga nikada nije prozivao Hrvate da su ustaše. S njima i ljudovao i drugovao. A to mi je svjedočio. Da su mu odvele braću, a oni su javkali kad su ih rastavljali. Zbog čega? I zbog čega nikad nisu rekli gdje su ta njegova braća završila? Bilo tko? Nemojte, molim vas, pa sad ste negirati ono što sam čuo vlastnim ušima od oca koji znam šta je doživio i gledao gdje mu kolju oca, gledao gdje mu ubijaju odvode braću, petero braća je od strica rođenoga i sestara mu otišlo, 14 njih ukupno, i nisam nikad, i znate šta još? Poslije rata u kuću moju na Slavu Krsnu je mati dovodila čovjeka koji se zvao Delač Josip iz Filipovca, kao oca ga dovodila, mu su i oca ubili u Jadovnu, a moj otac je tog čovjeka iz Crkvenog Boka doveo koji mu je spasao život i kod koga je on služio. Prema tome, cijenili su ljude koji su im spasli život, a su tačno znali one koji su to činili kao zločin.
I to me bilo sam, zadnji sam bio ponosan što su znali diferencirati onoga ko čini zločin i onoga ko je poštovao sve to. U redu, idemo sada malo prijeći na ono razdoblje od 45. do 51. Nismo prokomentirali taj dio da je i Tito to koristio, barem je tako rečeno, i za borbu protiv svojih političkih neistomišljenika, gospodine Tomac. Da, mi smo kao Hrvatsko nacionalno etičko sudište etički osudili Josipa Broza Tita i njegove sljedbenike za genocid učinjen nad hrvatskim narodom nakon 1945. godine. I danas je već pronađeno 1700 hudi jama, stratišta, masovnih grobnica sa desecima tisuća ljudi. Ja sam bio u Hudoj jami. I Huda jama je strašna optužba. Ona bi bila dovoljna za, da pokrije ovu našu optužbu. Jer zašto se ne može utvrditi istina i o sad ovom šta se događalo u Jasenovcu posle 45. godine? Na primjer, Hude jame se vidi. Oni su tamo pobili, čak su žive ljude zatvorili da tamo pomru kad nestane zraka. Ona je, 10 je pregrada napravljeno od betona, od čelika, od zemlje, da to ostane vječna tajna. Da ostane vječna tajna. I bila je jedna žena koja je to otkrila, a ona je ubijena poslije rata. I onda je Ljaljak dao sebi zadatak da otkrije Hudu jamu. I kad vidite to, na koji način je to bio organizirani zločin, to je bila industrija zločina. Nije to bilo ono na mah ubijanje iz osvete i ovo. To je bio jedan strašno organizirani zločin. Kada vidite da su te knojeve jedinice bile isključivo jedinice za masovno ubijanje, onda ne možete, ako ste moralni, šutjeti o tome. I onda ja ne mogu da ne kažem ovim povjesničarima, Jakovinu i Klasiću, koji kažu da Tito nije bio čak ni diktator, a kamoli zločinac, da ih pozivam u Hudu jamu pa da tamo raspravimo o tome je li bio zločinac ili nije bio zločinac. I sad se vraćam na Jasenovac. Nema arhiva, ova gospođa je dobro rekla. Ne znamo da li ima u Beogradu ili je to uništeno. Jer kako su u Hudoj jami sa 10 pregrada htjeli sakriti tu tajnu o tim zločinima, tako je vjerovatno i sva dokumentacija ne samo odnesena u Beograd, ja mislim, nego da je većina uništena i treba će povjesničarima jako mnogo rada da se dođe do istine. Ja kao dijete sam živio u Slavonskom Brodu, nečeg se sjećam. Da mi je otac zabranio da idemo na Savu, jer su od 45. dalje Savom plivali masovno leše. Profesore Jare, postoji li dokumentacija o tom razdoblju? Što ona govori? Kažem, već smo pričali o tome što je bilo nakon 45. Dokumentacija je, najblaže rečeno, vrlo oskudna. Je teško reći što se uistinu događalo na području Jasenovca. Kažem, da je nečega bilo, to je više manje sigurno. Ovo što se tiče ovih leševa, odgovor može ležati u tome. Dakle, žrtve križnog puta također su... Dakle, da, postoji teorija da su iz križnog puta žrtve dovođene u Jasenovac i tamo. To je moguće, ali... Može li netko zatražiti tu dokumentaciju ukoliko ne vjeruje i pogledati... U Hrvatskoj, dakle, povjesničari koji su pokušali istraživati, naišli su tek na nekakve bijedne tragove nečega što je bilo na nekakvoj radnoj grupi i tako pojedini neki slučajevi. Da li ima nešto o Beogradu, takva građa, nažalost, u praksi nije dostupna i teško je govoriti. Vi imate neke arhive u Beogradu koji jesu dostupni hrvatskim istraživačima, ali takvo što, nažalost, ne. Imamo još jednu rečenicu samo. Zločini u Srebrenici, zločini na Ovčari u Vukovaru pokazuju da su se taj genocid poslije 45. na isti način sa strašnim zločinima nastavio i u ovom domovinskom ratu. Imamo i dva poziva još. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, lijepi pozdrav vama i vašim gostima. Ja bih samo rekla ovako. Drug Tito,
je za mene svetinja. A Tuđman je jako, ja ga njega cenim, i bio je jako dobar čovjek i napravio je puno za Hrvatsku. Da je ostao živ, ja mislim da ovoga ne bi došlo. A ovo malo što ovaj mladi pove, on ne može znati. To ništa ko ni ja što ne znam, što sam obična radnica bila. A ovo što se događa danas, to sve ide od glave, jer od glave smrdi. Prvo, predsjednica je išla sama na Jasenovac, bez ikoga. Drugo, kad su išli u ovaj Vukovar, postavljeno im je ti tamo, ti tamo, ti tamo, naređeno gdje ko da ide i postavljene su barikade. Zašto? Pa to dolazi do toga, pa daj se jednom prekinite to, ustaše, partizani, da se jednom to sredi, da se jednom to se ne može zaboraviti. U redu, gospođo, hvala vam, razumjeli smo, imamo još jedan poziv. Dobar dan, izvolite. Samo molim režiju da nam malo poglasni jer jako slabo čujemo ovdje. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ja pozdravljam u studiju vaše goste i molim vas, želio bih postaviti pitanje gospodinu Đakuli, ali molim vas da mi odgovori na ovo pitanje. Malo prije je rekao da je njegov otac rekao to, to i to. U redu je. A prije toga je gospodin Tomac i gospodin Jarip su rekli da imaju neke svjedoke, tim svjedocima se ne vjeruje. I još jedna najbitnija stvar, pitao bi gospodina Đaku, da li se sjeća par dana nakon Oluje, kad je pozvao pripadnike kanadskog bataljuna, govoreći im da ustaše siluju žene, a ja sam bio ubačen kao djelatnik službe sigurnosti Hrvatske vojske, kao prevodioc sa pripadnicima kanadskog bataljona. Nakon toga general kanadske vojske je rekao ovo je najveći lažov kojeg sam ja u životu vidio. Molim vas da mi na to odgovorite. Ako se ne da reći ime i prezime svoje. Hvala puno. Hvala gospodine na pitanju. Pa, koliko ja znam, u Luji postoji bilo zločina koji da danas nisu procesuirani. Ja sam govorio da zločina ima, da se događaju. Da sam ja zbog toga lažov, govore dijela. Da, hoćemo pomenuti Grubore, hoćemo pomenuti, ne znam ja, još koja druga mjesta, gdje su ljudi ubijani, ubijani su, a to još uvijek nije procesuirano. Zato ne znam zašto sam ja lažu. Ne znam zašto sam lažu. U redu. Kada će prestati sve te ideološke podjele koje nas, imali naznaka tome uopće da će prestati i što bi se trebalo dogoditi? Pa one će prestati kada se utvrdi istina. E da, kada mi smo, će se otvoriti mi smo kao etičko nacionalno sudište puno doprinali da se utvrdi istina o komunističkim zločinima. Jer ovim ustaškim to se 70 godina zna, sve se zna, i ali ovim komunističkim se nije znalo ništa. I reakcija je bila na nas totalna blokada i šutnja. Sada pomalo ipak, evo, došao sam i ovu emisiju i neke druge emisije, po prvi put kad kaže se član Hrvatskog nacionalnog etičkog sudišta, doduše na Hrvatskoj televiziji su rekli tako zvanog, nismo mi tako zvani, mi smo jedna udruga intelektualaca 50-ak, 70, koja želi doći do istine. Doćemo do istine. Znate, ovaj film Jakova Sedlara može se tumačiti ovako i onako. Ali je on, ja sam ga gledao pažljivo, on je otkrio neke nove činjenice koje ja, koji dosta znam o politici i povijesti, nisam znao. A mnogi ljudi nisu imali pojma o tome šta se stvarno događalo. Recimo, vi ne možete razumjeti NDH ako preskočite monarhističku diktaturu, ubojstvo Radića i tako dalje, Pavelić suđen na smrt, sve što se je događalo. Vi ne možete izaći iz ove zamke ako imate u domoljubnoj koaliciji političare, šefove stranaka koji kažu da je 10. travnja najcrniji dan u hrvatskoj povijesti. To jednostavno nije istina. Može biti 11. ili kako je Vinko Nikolić rekao, 10. travnja za većinu Hrvata u vrtlogu Hrvatskog rata bio je izraz ili želja ili nada stvaranja samostalne Hrvatske države. I
Otad počinju te podjele u Hrvatskoj. Komunisti su se digli na ustanak pod vodstvom Staljina najprije. Ovi ustaše u savezu sa fašistima i nacistima. Maček je ostao po strani, rekao je ne mogu s jednima ni drugima, mi moramo čekati. I u tom vrtolku Drugog svjetskog rata se dogodilo mnogo zla. Mi moramo sada pomalo utvrditi sva ta zla. Recite mi sad samo za kraj još vi, profesore Tomac, profesore Jarebi, gospodine Đakula. Hoćemo li iduće godine opet sjediti ovoga datuma na ovom mjestu i razgovarati o ovim temama? Što mislite? Ja mislim da nećemo. Ja mislim da je proces ozdravljenja hrvatskog društva krenuo. Da će doći do kristalizacije, do raščišćavanja, još uvijek se muti. Jer jednostavno hrvatski narod je pametan narod. Povijestan je narod. Ja mislim da će i u Srbiji nakon ovih izbora doći do promjena i puno zavisi od Srbije. Ako Srbija krene prema Evropi kao demokratska, a ne sa željom da sačuva mit o četničkoj Srbiji, onda će i u Hrvatskoj stanje biti bolje. I još jedno što je bitno, bitno je Bosna i Hercegovina, da i Srbi i Hrvati shvate da je i nacionalni interes Srba i Hrvata očuvati Bosnu i Hercegovinu kao cjelovitu demokratsku državu. Profesora Jare? Pa evo, mogu samo nadati da sljedeće godine neće doći do takvih stvari i da će ovo što profesor kaže doći do ozdravljenja hrvatskog društva i do utvrđivanja svih činjenica koje će onda pripomoći tom procesu. Gospodine Đakula? Pa ja mislim da neće biti potrebno da sjedimo ovdje, da će procesi sigurno se pokrenuti, da ono što je dobro od ovoga dana što se desilo, da se to otkloni i da se počnemo baviti životnim pitanjima, da ogledamo kao jednu istoriju i dan obilježavanja, sjećanja na jedno stratište, jedno stradanje, na način kako to treba obilježiti, a početi se baviti ono što nam će nam pomoći da kvalitetnije i bolje živimo i da dademo primjer regiji, Srbiji i Bosni i Hercegovini, kako smo mi u Europi, članice Evropske društva naroda, da se i tako ponašamo, kao što se ponašaju Nijemci prema nacističkoj politici, da se mi tako ponašamo prema ustaškoj politici i da očekujemo da se onda ponašaju države prema četničkoj politici u Srbiji, tako i drugim mjestima, i onda ćemo normalno pokazivati da smo civilizirani, dobronamerni i da razumijemo jedne druge i da priznamo žrtve. U redu. Hvala vam puno na sudjelovanju u emisiji. Poštovani gledatelji, mi se vidimo nakon kratkog predaha. Pa Pilići zato što, pa ima li šta ljepše ako ovako malo, mali taj potekušac star 3 tjedna. Pa zato što će urezano biti usjećanje da je neko se sjetio ti ljudi. Ja sam dijete isto sela, ja znam što mi je značio picek i kokica kad sam bio mali. Čekali smo po pola dana da koka s njim snose jaje, da imamo jaje za pojest. I znam šta to znači bilo gdje, a posebno na selu. I ljudi će te kokice čuvati. Pa to će biti zagrebačke kokice dok god budu tu živjeli i dok budu imali potomke. Super, da sam znao da je tam lova i ja bi to maznul. Da, odlično, dogodi se sve, kaj ljudima treba lova i snađu se. Reforme traže snagu, odlučnost, jedinstveno djelovanje, brzinu, pamet, sposobnost, viziju. Ako mi bilo šta od toga, ako mi kažete to ima ova vlada, a treba sve imati, ne? Onda ću povući svoje riječi. Neću komentirati. Pa ko vas ljuti tako visok plakao? Ma medija, ko drugi nego medija? Nespojivo. Zašto? Pa sve to nazorske razlike između bogoslovnog i filozofskog fakulteta mi se čine malo prevelike. Na jednoj strani su
katolici, Hrvati, na drugoj komunisti. Gdje je zapelo s objavom planova malih komunalnih akcija gradskih četvrti? Pogledajmo prilog. Lijepe i udobne klupice na održavanim zelenim površinama. Sigurna i novo uređena dječja igrališta, nogostupi, sporedne ceste, mjesna mreža za priključak na kanalizaciju, vodovod, plin i električnu energiju, vjerski, kulturni i sportski objekti. Drugim riječima, sve ono što gradski život čini dostojnim imena moderne europske metropole i kakvim ga svaki stanovnik želi, ovisi o malim komunalnim akcijama i planu njihove izvedbe. Planovi malih komunalnih akcija donose se na razini gradskih četvrti i predstavljaju najvažniji mehanizam neposrednog utjecaja vijeća gradskih četvrti i vijeća mjesnih odbora na zadovoljavanje zajedničkih potreba običnih građana. Male komunalne akcije rješavaju sve kolektivne probleme određene gradske administrativne jedinice koji nisu obuhvaćeni gradskim programima i na taj način one postaju vezivno tkivo demokracije na terenu. Planovi takvih akcija donose se na godišnjoj razini u skladu s gradskim proračunom i u praksi pokazuju koliko se u određenim dijelovima grada zaista radi na zajedničkim infrastrukturnim projektima koji direktno utječu na živote građana. Grad Zagreb podijeljen je na 17 gradskih četvrti kojima je ove godine na raspolaganju čak 280 milijuna proračunskih kuna namijenjenih zadovoljavanju najosnovnijih građanskih potreba i rješavanju najbitnijih problema, to jest uređivanju samih kvartova. 2016. godina već je u dobrom zamahu. Prvi kvartal je iza nas i logično bi bilo da je plan malih komunalnih akcija u svim gradskim četvrtima detaljno razrađen i već u fazi implementacije, no izgleda da u Zagrebu baš i nije tako. Pitanje koje prirodno slijedi je što je s onima koji svoju obvezu još uvijek nisu obavili, kada planiraju početi i šta raditi i zašto javnosti koja ima pravo na uvid u sve planove nisu predočili ništa, iako je polovica godine sve bliže. I vijeća nekoliko velikih gradskih četvrti još uvijek nisu transparentno i jasno obznanila što rade posljednjih 4 mjeseca, a kamoli što namjeravaju raditi narednih 8, pa će se svaki aktivniji član zajednice s pravom zapitati o namjerama i kompetentnosti svojih lokalnih predstavnika. Retrogradno pojašnjavanje planova vjerojatno i nije najspretnija opcija kvalitetnog upravljanja javnom infrastrukturom. Ovise o malim komunalnim akcijama, no još uvijek sve gradske četvrti nisu donijele svoj plan za njihovu provedbu. Pa gdje je zapelo, gospodine Nevistić? Pa to nije točna informacija. Mi smo sa 31.3. sa svih 17 gradskih četvrti donešeni su planovi malih komunalnih akcija. Prvi plan je donešen 10.2. gradska četvrt Maksimir, a zadnji plan je 31.3. gradska četvrt Novi Zagreb Istok. Mi smo na osnovu tih planova koji su donešeni pripremili sve ono što je nužno za ugovaranje sa Zagrebačkim cestama i Zrinjevcem prema Zakonu o komunalnom gospodarstvu. Imamo mogućnost da izravno sklopimo ugovore s njima. Obavili smo gro posla, još u ovom trenutku nemamo sklopljen ugovor, mislim, sa dvije gradske četvrti Zagrebačke ceste i dvije gradske četvrti sa Zrinjevcem. Prema tome, sve se pokrenulo. Naravno da one prve gradske četvrti koje su donijele planove već je krenula realizacija na terenu definitivno, jer smo pratili zajedno sve to skupa i kroz postupak javnog nadmetanja za nadzorne inženjere da odaberemo koji bi definitivno mogli pomoći da se to realizira u razumnom nekakvom roku. Znači, nije točna baš informacija da nismo, nego je postupak objave u službenim glasilima, to je službeni glasnik grada Zagreba, imamo proceduru koju moramo proći. Znači, kod nas se mora iskontrolirati kompletan plan malih komunalnih akcija, mora se lektorirati da bi se mogao službeno objaviti. Sad je to jedan fazni pomak od recimo nekakva 2, eventualno 3 tjedna radi same objave. Ali sve drugo je već u funkciji maksimalno koliko možemo, naravno. U redu. Gospodine Molan, kakav je plan za 2016. gradske četvrti Trešnjevka i Jug? Mi imamo 14 milijuna 118 tisuća vrijednosti radova. Evo, mi smo jučer imali sjednicu vijeća gradske četvrti gdje smo već napravili rebalans jer smo bili među prvima koji su donijeli plan u drugom mjesecu.
ali tada još nismo imali taj popust od Zagrebačkog holdinga 10%. Tako da smo, evo, realizacija je krenula, već Zrinjevac i Zagrebačke ceste ovoga rade. Ima dosta akcija, evo, konkretno ovoga, neke stvari koje nismo godinama mogli realizirati upravo zbog nedostatka ili premalo sredstava, sad se realiziraju od, ajmo to tako reći, parkova dječjih igrališta u Baranovićevo, Jurija Neidharta, do nekakvih ulica manjih koje smo stavili u plan. Znači, to sve ide i ovo, slažem se sa pročelnikom, u principu nama je nebitno kad će se objaviti u službenom glasniku, nama je uvijek bitno da na vrijeme dobijemo troškovnike, da dobijemo onaj popust. Kažem, neka vijeća su prije popusta od 10% donijela ovoga plan malih komunalnih akcija, pa smo imali sad, evo, jučer smo još raspodijelili, ajmo to tako reći, 1,5 milijuna ovoga kuna vrijednosti radova i nekakvih 20-ak manjih akcija smo dodali u plan. Opet očekujemo, kao i uvijek u 9. mjesecu, temeljem ovoga izvršenih ovoga radova, očekujemo troškove, odnosno obradu građevinskih dnevnika, tako da i ono što je preostalo ili što se nije utrošilo, da možemo opet u 9. mjesecu još jednim rebalansom maksimalno iskoristiti sva sredstva. Mm-hmm. I to je smisao funkcioniranja mjesne samouprave, odnosno gradskih četvrti i mjesnih odbora koji su tako. A evo, za 2 mjeseca počnemo pripremu za male komunalne, za plan za 2017. S obzirom da imamo već dosta toga i u bazama prijedloga troškovnika i ovoga. Tako da sve ide to nekakvim uhodanim putem. I ja ne vidim ovaj problem koji ste na početku priloga pokazali. Jednostavno, to je bila neka dezinformacija, eto, krivo smo shvatili. Da, problem je bio nebitno u objavi. Da, objava, mm-hmm, samo službenom glasniku, ono, ja kažem, jedno je papirologija, drugo su radovi. Dobro, zato ste vi tu da nam izvršavaju. To objasnimo. Da, evo. Mm-hmm. To je to. Gospodine Nevistić, kada je u pitanju 2015. godina, od svega što je bilo planirano, što je završeno, što je prebačeno na ovu? Mi smo iz 2015. godine imali realizaciju 92%. Ja govorim za svi 17 gradskih četvrti, uvijek se na to referiramo. Od početnih 1850 akcija u 17 gradskih četvrti realizirano, odnosno na kraju godine je bilo ipak ugovoreno negdje oko 2120 akcija. Kroz te sve rebalanse koja su pojedina vijeća gradske četvrti donosila i kroz one svoje postupke da su neke akcije morale otpasti iz raznih razloga, a vijeća da bi te novce sačuvala na neki način, preusmjeravali se na neke druge akcije, baš ovo što je rekao predsjednik vijeća gradske četvrti Trešnjevke, jug, da se tih manjih zahvata što više odradi. Znači, sve ono što građane na neki način, a predsjednici vijeća, odnosno vijeća mjesnih odbora i gradske četvrti imaju u nekoj evidenciji, onda to u razumnim rokovima unesu, izmjenu plana i mi to dalje proširimo. Znači, od onih 1850 akcija početne do 2120 akcija na kraju godine koje smo imali, mi smo uspjeli realizirati 92%, što mislim objektivno da je poprilično kvalitetno u odnosu na sve one postupke koje nam je zakon propisao, zakon o graditeljstvu, zakon o javnoj nabavi i tako dalje, a sve to moramo ispoštivati. Mm-hmm. Uglavnom, u tom segmentu Zagrebačke ceste i Zrinjevac, zbog zakona o komunalnom gospodarstvu koji nam omogućava izravno sklapanje ugovora za to održavanje u njihovom segmentu posla, značajno nam pomaže da uspijemo realizirati tako visoko male komunalne akcije u tijeku jedne godine. Mm-hmm. Kada je u pitanju konkretno gradska četvrt Trešnjevka jug, što je realizirano? Prošle godine. Tako je. Pa mi, u stvari, mi se standardno, znači, stvari radimo sustavno, rješavamo parkove dječja igrališta. Ovoga, isto tako sustavno radimo ovaj dio nogostupa, cesta. Znači, evo, već je to 15 godina mjesne samouprave. Uh-huh. I kad analiziramo potrebe pojedinog naselja, onda sagledavamo od toga kad je naselje rađeno, koliko su stara komunalna infrastruktura, kad je zadnji put obnavljeno nešto. Znači, i to je sad već u nekakvom, ja bih rekao, sustavnom rješavanju. Mi, recimo, imamo troškovnika, evo, naš plan je ove godine 1400, međutim, mi imamo troškovnika za 40 milijuna, odnosno akcije za 40 milijuna, ali radimo sustavno. Znači, ljudi nam se obrate, daju prijedlog. Kažemo, nažalost, nećemo moći realizirati ove godine. Ušlo je u popis, odnosno bazu, i to će doći na red. I tako, evo, kažem, 15 godina funkcionira i nema nikakvih... Kako se biraju prioriteti? Ovako, znači, mi temeljem svih prijedloga koje imamo, baze koju imamo, tražimo troškovnike ovoga
prvenstveno Zagrebačkih cesta Zrinjevca, odnosno procjene određenih radova koji su potrebni sa druge strane, možemo tako reći, javna rasvjeta i ove ostale ovoga potrebe. Onda to dajemo na mjesne odbore. Mjesni odbori su ti koji poredaju u svom naselju što je po njima prioritet. Da, većinu tih prijedloga mi uvažimo. Međutim, kad dobijete, recimo, kod mene je to možda čak i lakše 6 mjesnih odbora, kad dobijemo mi njihove prijedloge, onda imamo odbor u okviru vijeća od 9 članova gdje su predstavnici svih zastupljenih političkih stranaka. Onda mi to, ono što se kaže, malo ovoga isprimiješamo, pokušamo ovoga uzeti u obzir i kriteriji potreba i kriteriji ovoga zadovoljavanja minimalno nekog broja ovoga akcija za pojedino naselje i dođemo do nekakvog kompromisa. Taj kompromis na kraju se jednoglasno izglasa u Vijeću gradske četvrti i nema nikakvog problema. Onda nam je to u interesu da se što prije potpišu ugovor i da počne realizacija i da kad dođe 9. i 10. mjesec da opet dobimo te obrađene ovoga akcije, da možemo još dodatno, ja kažem, spašavamo sredstva koja su još ostala. Dobro. U jednoj našoj drugoj emisiji Zoom Zagrebačkog holdinga naši gledatelji često zovu i postavljaju pitanja vezana za male komunalne akcije, pa je ovo možda prilika da im sada evo razjasnimo tu proceduru. Kako često oni uopće mogu slati te zahtjeve ako žele da se nešto promijeni u njihovoj četvrti i kako to ide sve? Dakle, mi u ovom trenutku smo donijeli u svi 17 gradskih četvrti planove mali komunalni 2016. godine. No, međutim, to ne uopće ne sprječava građane da se slobodno jave i u mjesni odbor i u gradsku četvrt sa svojim prijedlozima za te planove malih komunalnih akcija i u ovom trenutku. Ako se uspije u tijeku ove godine, iz razno raznih razloga, napominjem ponovo, jer pojedine akcije koje mi sad ne možemo sagledati do trenutka realizacije konkretne, iz razloga imovinsko-pravnog nekakvog problema ili nekog drugog problema kojega sad ne možemo jednostavno iščitati, moguće da ta akcija koja je planirana u planu male komunalne akcije otpadne, pa ćemo uvrstiti te akcije koje građani sad traže da se naprave. Ako se ne uspije u tijeku ove tekuće godine 16. riješiti, sad je predsjednik Vijeća gradske četvrti upravo objasnio način i put kako to rješavamo. Sve te akcije koje su evidentirane, one će biti prijedlog za plan realizacije u 2017. godini. Naravno da ova procedura koju je predsjednik ispričao upravo stoji u svim vijećima gradske četvrti. Da mjesni odbori su inicijatori i pokretači uopće bilo koje aktivnosti, jer oni najbolje poznaju tu mikrolokaciju življenja građana i po toj osnovi takve informiranosti plasira se informacije prema vijeću gradske četvrti da bi se donio plan valjano. Za što su najčešće vezani ti prijedlozi, zahtjevi? Što ljudi najčešće žele mijenjati u svojim četvrtima, obnavljati? Pa ovo, znači, ovisi o strukturi naselja, odnosno kako je naselje. Znači, ako imamo neko novije naselje, onda je vrlo, vrlo malo toga možete. Jer, ajde, red je, recimo, obnoviti negdje asfalt gdje je 30 i 40 godina, nećete obnavljati gdje je 20 godina. Eventualno, ako je tako kritično. Isto tako, moja četvrt je karakteristična da ima najviše parkova i dječjih igrališta. To je nešto što traje 10 ili 15 godina da dođemo do nekakve normalne, ovoga, ja bih rekao, visokog standarda kvalitete tih i obnove tih ovoga igrališta. Tako da neke sitne stvari, kao što je pročelnik rekao, rješavamo ono što prije moguće, ali opet imamo taj sustavni pristup. Znači, ako idemo u neku rekonstrukciju, onda napravimo pošteni, što se kaže, projekt sa troškovnikom i to onda ne košta malo. To košta, ja bih rekao, nekad i dosta, ali smo svjesni toga da će se to kvalitetno odraditi jer se radi, ovoga, recimo, konkretno Zrinjevac za dječje igralište i parkove, ali onda znamo da će to trajati 20 godina, a ne da će se nakon 2 godine ovoga početi, što se kaže, ovoga raspada, dajmo to tako reći. Tako da imamo taj sustav. Znači, sagledavamo naselja i ono što je karakteristika. I onda sustavno obnavljamo pojedine stvari. Nogostupi, ono što sam sve rekao. Gradske četvrti su za ovu godinu dobile čak 100 milijuna kuna više. Svaka četvrt je imala određeno povećanje na temelju čega su se, odnosno na temelju kojih kriterija su se raspodjeljivali ti novci. Dakle, odluka Gradske skupštine Grada Zagreba o kriterijima za raspodjelu sredstava odnosi se 60% na broj stanovnika Gradske četvrti kao takve, 30% na stanje komunalne infrastrukture i potreba za komunalnom infrastrukturom u Gradskoj četvrti kao takve i treći kriterij je 10% na površinu same Gradske četvrti. To su kriteriji na osnovu koji se raspodijeli ta sredstva.
Na osnovu toga se dobiju ti iznosi koji jesu definirani u proračunu grada Zagreba i od tog svaka gradska četvrt kreće u planove malih komunalnih akcija. Zašto se uglavnom koristila ta svota povećana? Pa ove godine su se pojavile neke krupnije stvari, da i tako definiram u svemu tome skupa, naravno, jer to je značajan iskorak i povećanje u malim komunalnim akcijama za 100 miliona u odnosu na prošlogodišnjih 180 miliona. Pa sad imamo već one stvari koje nisu riješene kroz druge urede, odnosno kroz druge programe, kao ključne neke stvari. Evo, konkretno, u Kozari putevima gdje nemamo objekat mjesnog odbora, problem je inače izuzetno akutan. I svojevremeno prije jedno desetak ili 12 godina pokretala se aktivnost jedna za izgradnju jednog višenamjenskog objekta kao takvoga, no međutim nije se uspjelo sačuvati zemljište u toj lokaciji, odnosno u mjesnom odboru Kozari putevi, pa je vijeće ove godine zbog ovog povećanja upravo odlučilo kupiti zemljište za takav višenamjenski objekat u kojem bi došli svi ti društveni sadržaji, dom zdravlja, mjesni odbor, knjižnica, možda i policijska postaja, ovisno u dogovoru sa Ministarstvom unutarnjih poslova i tako dalje. Vidjet će se kako će se to dalje razvijati. Ali to povećanje sredstava jednostavno je ponukalo i vijeće gradske četvrti da se aktivira u tom kontekstu kupnje tog zemljišta koje je početak svega. Mm-hmm. Arhitektonskog, natječajnog, svega što treba. Isto tako u drugim gradskim četvrtima imamo mogućnost kao kapitalnu investiciju gdje gradimo mjesni odbor, sredska selnica i DVD kao takav. U Sredskoj selnici objekat sa sportskim sadržajima na cjelokupnoj toj parceli, procijenjena vrijednost investicije je negdje oko 7,5 miliona kuna. Ove godine je vijeće gradske četvrti Sesvete osiguralo 4 miliona kuna za prvu etapu izgradnje, pa ćemo apsolutno krenuti s tim. Onda u Podsusedu Vrapče isto tako imamo krupan objekat mjesnog odbora Gajnice koji nedostaje kao takav. Napravili smo projektnu dokumentaciju, proveli sve one potrebne procedure, ishodili građevinsku dozvolu. Vijeće je osiguralo 3 miliona kuna da pokrenemo postupak gradnje u ovoj godini. I svi su ti postupci sad u postupcima javnog nadmetanja da bi mogli realizirati, da tako kažem, sve te radove. Mm-hmm. Ste htjeli dodati nešto? Pa da, evo, i mi isto imamo tu situaciju. Pročelnik isto ovoga je upoznat. Znači, isto ćemo sagraditi jedan društveni dom u Gajevu. Dolazimo do faze gdje moramo riješiti zemljište, predvidjeli smo određena sredstva. Kažem, i to je sad moguće i ta sama realizacija objekta bit će moguća ako se ostavi ova razina financiranja mjesne samouprave. Jel onda već to problem? Znači, mi protekle 3 godine kad je bilo manje sredstava, jednostavno smo prolongirali određene akcije i smo rekli jednostavno za te količinu novaca, odnosno ako je nekakva akcija bila između 800 do 1.200.000 ili više, nju jednostavno nismo mogli realizirati. I zato su stajale neke te veće rekonstrukcije, veće obnove. Evo sad, ja bih rekao, te zaostatke odrađujemo, još ćemo sljedeću godinu vjerojatno dio toga odrađivati da bi došli u neku normalno rješavanje svih potreba koje građani predlažu. Mm-hmm. U kojim gradskim četvrtima ima najviše posla? Pa logično i u onim najvećim. Sesvete mm-hmm. su nam najveće. Gradska četvrta 46. Čuli ste predsjednika gradske četvrti Trešnjevka Jug. Kod njega je 6 mjesnih odbora. U Sestama je 46 mjesnih odbora. Sa problemima koji su stvarno akutni što se tiče vodoopskrbe kao takve. Mm-hmm. I mi tamo gro sredstava praktički ulažemo u izgradnju tih vodoopskrbnih cjevovoda. Odnosno, sad u ovom trenutku dosta projektira se. Evo, recimo, ja ću vam dati informaciju da u svi 17 gradskih četvrti imamo 370 projektnih dokumentacija koji su u raznim fazama. Mm-hmm. Mi kad govorimo o malim komunalnim akcijama, mislimo da je to mala komunalna akcija. No, međutim, imamo pojedini cjevovoda u Sesvetama gdje su dionice negdje oko 1200 metara. To više ne može spadati u malu komunalnu akciju, ali su mali profili i to je bitno da se riješi određena broj obitelji, odnosno objekata. Onda moramo izvući tu akciju na takvoj dužini da bi se to moglo realizirati. To je recimo ovako najkarakterističnije. Drugi je dio opet u ovom urbanom dijelu gdje upravo ovo i gospodin Saša Molan je rekao, gdje se sve skoncentrira na zelene površine, tako kažem, mm-hmm. na neki način pojačanog održavanja dječjih igrališta, zelenih površina,
svega toga skupa što se... Znači, to su dva dijametralno suprotna elementa koje gradske četvrti Sesveta kao takve ili Podsuseda Vrapče ili Brezovice, oni u svojim planovima imaju u odnosu na ovaj urbani dio koji je na neki način ipak okrenut uređivanju, sređivanju postojećeg stanja i tako dalje. Uglavnom nam je voda sad prioritet broj jedan u rješavanju tih problema s kojima se građani sreću na terenu. Ali naravno da tu svega ima. Rekli ste da je u 2015. godini realizacija projekata bila preko 92%. Očekujete li da će u 2016. biti još veći postotak? Pa ja se nadam jer mi smo ove godine sve troškovnike za postupke javnog nadmetanja koje smo imali iz prethodnih godina i one koje smo dobili od pojedinih naših korisnika i onih budućih korisnika, praktički smo pustili u postupke javnog nadmetanja. Ja ću vam samo reći da mi u ovom trenutku imamo u evidenciji, znači u planu javne nabave, negdje oko 480 pozicija. Od tih 480 pozicija, bagatelne te vrijednosti, od tih 480 pozicija već je negdje u postupku realizacije same, znači da smo dobili narudžbenicu 93 pozicije. A od toga imamo u raznoraznim situacijama, da tako kažem, negdje oko 50-ak pozicija. Tako da nama može biti samo taj postupak samog javnog nadmetanja zbog procedura koje su propisane zakonom, može nam pomaknuti nekakve rokove. Što se tiče Zagrebačkih cesta iz Rinjevca, očekujem da će biti realizacija kao i prošle godine. Nama u principu se, što se njih tiče, negdje realizira 95, 96, 94. Tu se kreće brojka u realizaciji samoj Zagrebačkih cesta iz Rinjevca. Jer upravo iz onog razloga kojega sam ovdje već spomenuo, radi se o situacijama da pojedine ulice imamo imovinsko-pravni problem. I dok se to sad ne raščisti, obustavljaju se radovi dok se ne riješi taj problem da bi se moglo definitivno nastaviti. Gospodine Molan, vi očekujete također uspješnu realizaciju projekata? Pa to ono što kažemo, stvari planiranja, procjene ovoga pojedine realizacije određenih akcija i naravno intervencija i, ja bih rekao, micanje te akcije ako se zakomplicira priča oko imovinsko-pravno. Tako da to je već nekako iskustvo, znamo otprilike ovoga što je realno da ćemo raditi. Znači, ako nešto nismo sigurni, onda jednu godinu radimo projektnu dokumentaciju. Onda je to mala svota novaca. Onda tijekom godine vidimo na kraju šta je s time se desilo i naravno ovoga idemo u sljedeću fazu, u sljedeću godinu. Vrlo, kažem, to su po meni jednostavne stvari i onda ta realizacija je, kažem, skoro nekad i 100%, ali ako se nešto desi da smo, ajmo reći, prenijeli ili nismo potrošili, to je onda prvenstveno te projektne dokumentacije koje nisu dovršene, ajmo to tako reći. Eto, s tim ćemo danas i završiti. Hvala vam puno na sudjelovanju u emisiji. Hvala. Poštovani gledatelji, mi se vidimo ponovno sljedećeg tjedna na istom mjestu u isto vrijeme. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije. Lijep pozdrav i doviđenja.